Hrvatska na rukama svetaca, svetaca. Hrvatska je katolička zemlja i time se itekako diči. Ljudi svetkuju blagdane, odlaze na svete mise, proštenja, a posebno vole svece zaštitnike svojih gradova. Lista svetaca zaštitnika hrvatskih gradova podugačka je i rijetko je gdje cjelovito zapisana. U ovom filmu izdvajamo nekoliko poznatijih, bez da smatramo da su oni manje poznati i manje važni. Sveti Josip, zaštitnik hrvatske domovine. Hrvatski je sabor na svom zasjedanju 9. i 10. lipnja 1687. godine na poticaj zagrebačkog biskupa Martina Borkovića jednoglasnom odlukom proglasio svetog Josipa zaštitnikom Hrvatskog kraljevstva. U protokolu Hrvatskog sabora iz tog vremena na latinskom jeziku je zapisano: Sveti Josip, Krista spasitelj, vjerni branitelj, djevice Bogorodice djevičanski zaručnik, za posebnog zaštitnika Kraljevine Hrvatske u Državnom saboru godine 1687. od redova i staleža jednoglasno je odabran. Kao trajan spomen na tu odluku 14. srpnja 2008. godine na ulazu u Hrvatski sabor postavljen je reljef svetog Josipa. Svijest o tome tijekom stoljeća nije osobito zaživjela, pa je zagrebački nadbiskup Alojzije Stepinac 1940. obavijestio vjernike da je Sveta Stolica uvažila molbu da se blagdan svetoga Josipa proglasi zapovjednim za sve biskupije Kraljevine Jugoslavije. Hrvatski biskupi na zasjedanju u Splitu 1972. podsjetili su da je odluka Hrvatskog sabora iz 1687. i dalje na snazi, jer sabor nije imao u vidu apstraktno Hrvatsko kraljevstvo, nego hrvatski narod, koji nadživljuje sve peripetije oko svoga suvereniteta. Na to je podsjetio i kardinal Franjo Kuharić, koji je 1988. u nacionalnom svetištu svetoga Josipa u Karlovcu na Dubovcu pozvao vjernike da se tom svecu mole za domovinu i sastavio prigodnu molitvu. Sveti Josipe, prije tri stoljeća naši su pradjedovi odlučili, svečano izjavili i službeno proglasili da ti, brižni poočime Isusov, budeš zagovornik naroda Hrvata. To mi prihvaćamo i potvrđujemo za ove dane i buduća vremena. Sveti Kvirin, zaštitnik Siska i Krka. Bio je biskup u Sisciji, današnji Sisak, a zanimljiv je i po tome što je osuđen na smrt jer se nije htio odreći svoje vjere. Vezali su mu mlinski kamen o vrat i s mosta ga bacili u rijeku Sibaris, mađarski grad Đunđuš. Tada se dogodilo čudo. Biskup je ostao na vodi i hrabrio svoje vjernike da se ne boje. Rekao im je: sad tek u pravom smislu izvršavam svoju svećeničku službu kad ću samoga sebe prinijeti za žrtvu Bogu. Pomolio se i onda potonuo. Majka Božja od kamenitih vrata. Početak štovanja Majke Božje kamenitih vrata povezan je s požarom koji je kasno navečer s 30. na 31. svibnja 1731. godine buknuo u zgradi sjemeništa svetog Josipa i proširio se najprije po cijelom gornjem gradu, a sutradan i susjednim Kaptolom. Treći dan nakon požara, pregledavajući zgarište, udovica Modlar je u pepelu pronašla neoštećenu sliku Svete Marije kojoj je izgorio samo drveni okvir.
O tom čudu brzo se pročulo u Zagrebu. Pobožna je udovica pod svodom kamenitih vrata dala podići mali oltar i tako omogućila svim sugrađanima da štuju tu svetinju. Stručna komisija potvrdila je da je 1929. godine slika bila zahvaćena plamenom koji je uništio njezinu drvenu podlogu. Pokus je dokazao da Majka Božja nije naslikana na materijalu otpornom na vatru. Kardinal Franjo Kuharić proglasio je 31. svibnja 1991. godine Majku Božju kamenitih vrata zaštitnicom grada Zagreba. Sveti Mihovil, zaštitnik Šibenika. Njegovo ime potječe iz hebrejskog Mi-ha-el, a znači tko je kao Bog. Bogoslužje vrlo zorno ističe trostruku djelatnost svetog Mihovila u službi crkve. On je borac, molitelj i pratitelj. Molitva svetom Mihovilu upotrebljava se kao zaštita od zlih duhova i ta molitva je jedina egzorcistička molitva koja je dana na uporabu laicima uz dopuštenje Rimokatoličke crkve. Svetog Mihovila podjednako štuju i Židovi i kršćani i muslimani. Razni narodi štuju svetog Mihovila kao svoga zaštitnika. Sveti Vlaho, zaštitnik Dubrovnika. Godine 610. papa Bonifacije IV. Pretvorio je poganski panteon u Rimu, u kojemu se do tada častilo 14 poganskih bogova, u kršćanski hram, posvećen Majci Božjoj i 14-torici kršćanskih mučenika, pomoćnika u nevolji, poginulih za vrijeme careva Decija i Dioklecijana, a među njima je bio i sveti Blasius, sveti Vlaho. Sveti Vlaho, prema legendi, javio se plebanu Stojku, dok je ovaj noću molio crkvi svetog Stjepana i naložio mu da obavijesti senat o namjeri Mlečana i da se pripreme za obranu. Nakon što je namjera Mlečana bila osujećena, Dubrovčani su izabrali svetoga Vlaha svojim glavnim zaštitnikom. Njegov se dan obilježava neprekidno od 972. godine, 3. veljače. Sveti Dujam, Duje, zaštitnik Splita i Splitsko-Makarske nadbiskupije. Rođen je u Siriji u uglednoj i bogatoj obitelji. Obrazovao se na čuvenom kršćanskom učilištu u Antiohiji. Dujam je bio učenik svetog Petra. Za vrijeme progona kršćana, namjesnik provincije Dalmacije, Marko Aurelije Junije, dao je po naredbi rimskoga cara Dioklecijana mučiti i pogubiti Dujma zajedno s drugim mučenicima 304. godine u gradskom amfiteatru. Slavi se 7. svibnja. Sveti Vid, zaštitnik Rijeke. Vid se kao sin bogate poganske obitelji rodio u današnjoj Mazara del Vallo na jugozapadnoj obali otoka Sicilije. Kad mu je bilo tek 7 godina, morao je zbog svoje vjere i pripadnosti Kristu pobjeći u daleku Lukaniju. Uhvaćen kao kršćanin i odveden u Rim, tu je Vid učinio nekoliko čuda, među njima i čudesno ozdravljenje careva sina, koji je bio opsjednut. Unatoč tome, bio je osuđen na smrt. Nakon mučenja, bačen je u kotao vrelog ulja, no iz njega ga je spasio anđeo koji ga je odnio u Lukaniju, gdje je umro. Srednjovjekovna Rijeka zvala se po njemu Rika svetog Vida. Sveti Nikola, zaštitnik Varaždina.
Rođen je u gradu Patari u Maloj Aziji u pokrajini Liciji u 3. stoljeću. Imao je bogate roditelje koji dulje vrijeme nisu mogli imati djece, pa su od Boga izmolili malog Nikolu, koji je dobio ime po stricu biskupu u Miri. Osim Varaždinaca, čiji je zaštitnik, slavi se diljem Hrvatske, a sveti Nikola smatra se zaštitnikom djece i pomoraca, djevojaka i siromaha. Sveti Antun Padovanski, zaštitnik Knina. Sveti Antun Padovanski omiljen je narodni svetac i svetac je svih. Zaštitnik je potlačenih i siromašnih, ali i propovjednika, budućih majki, putnika, ribara, mornara, starih ljudi, žetvi, konja, izgubljenih stvari, pošte, brodoloma, gladovanja, Portugala i vjere u presveti sakrament. Sveti Ivan Krstitelj, zaštitnik Delnica. Sveti Ivan Krstitelj iznimno je poštovan u kršćanskom svijetu. Zaštitnik je pjevača, glazbenika, krojača, kožara, krznara, vunara, remenara, gostioničara, nožara, brusača, zatvorenika, osuđenih na smrt, oboljelih od epilepsije, krštenika, Malte, Jordana i velikog broja gradova širom svijeta. Sveti Lovro, zaštitnik Trogira. Lovro je bio učenik pape Siksta II. Koji ga je zbog njegovih mladenačkih vrlina, a osobito nevinosti, unatoč mladoj dobi uvrstio u broj sedmorice uglednih rimskih đakona. Sveti Lovro jedan je od najpoznatijih svetaca uopće i njegov spomen dan slavi se 10. kolovoza. Živio je u 3. stoljeću u gradu Rimu i umro mučeničkom smrću. Uz katolike slave ga i pravoslavni vjernici, anglikanci i luterani.